Nini sam savjetovala da isproba Panthenol Comfort, jer ona ti je onako malo više za topijsku kožu, a znam da imaš problema sa suhoćom ruku, jel' Čim tako? krene malo Zima. hladnije vrijeme, moje ruke pate. Tako da mislim da će ti taj, ili bi ti mogao isto također koji ja volim koristiti, Cica Repair, on vam je crvene boje i on vam je onako za suhu, grubu ispucalu kožu. Ja sam inspiriran tobom. Probao ovu Mixinu Ceramide Protect plava za suhu kožu. Ja inače imam suhu kožu, ja se cijeli život mažem. Ali sam evo ciljano ovu uzeo za naravno cijelo tijelo, ali i za određene dijelove pazuhe, intimne područja, nakon brijanja. Aha, nakon brijanja ti paša. I na šta, fakat jako dobro. Jako su fine Evo, kreme, probajte, savjetujem. lijepo se upijaju. Oni su vam svi dermatološki uvijek I mažem testirani. laktove s tim, Uvijek i sa koljena. laktovi. Gle kak su mekani.